gledao sin, tam, vrikvac, onak. Dobar dan. Danas ćemo pričati o top 5 razloga za pobačaj, odnosno za abortus. Broj 1. Silovanje. Što kada netko tvoju ženu, ili ti, ili tvoj friend, ili tvoj neprijatelj, ili migrant, ili tko god, siluje tvoju ženu, tvoju kćer, ili neku 15-godišnju, ili 12-godišnju. 12-godišnja je više onako emotivno nabijena. 12-godišnja curica kada ostane trudna. Mora li roditi? Mora li roditi? Mislim da mora roditi. Prisilit ćemo ju da rodi. Da. Broj 2. Što ako su pazili i desilo se? Znači, pazili su u smislu... Kako su pazili? Što su pazili točno? Aha, da tučak ne bude otučen. I desilo se. Desilo se čudo Božje. Dijete je nastalo. Što onda? Hoćemo li tada prisiliti ženu da rodi? Broj 3. Nemaju para. Siromašni su. Zar ćemo još jedno dijete dovesti na ovaj svijet pun siromaštva i bijede, i prkosa, i ljutnje, i srdžbe, i ratova? Još jedno dijete. A ne. Bolje da ga cap i nema ga. Tako je. I naravno da sad se šeće najviše ljudi, ali dobro, ne veze. Broj 4 bi bio... Otjerali smo ga. Broj 4 bi bio... Aha, tam je jako slavno. Što ako si napumpo ružnu i debelu? Kaj onda? Kad buš imao dijete s ružnom i debelom? Pa ne. Ne buš imao dijete s ružnom i debelom. Broj 5. Broj 5 ćemo ostaviti za komentare. Ako će uopće biti komentara. Jer to je onako polarizirajuća tema. I za kraj, znate kako se u znakovnom jeziku kaže abortus?